ću vam ispričati jednu priču, a zove se Drvo ima srce. Saznat ćemo zašto je to tako. Bilo jednom jedno drvo i voljelo je jednog malog dječaka. Svakog bi dana dječak dolazio i sakupljao lišće. Spleo ga u krunu i igrao se kralja šume. Penjao se uz drvo, ljuljao na granama i jeo jabuke. Igrali su se skrivača, a kada bi se umorio, zaspao bi u njegovom hladu. Volio je dječak drvo, jako ga je volio. I stablo je bilo sretno. Prolazile su godine. Dječak je odrastao. Stablo je često bilo samo. Jednog dana dođe dječak stablu, a ono reče. Dođi, dječače, dođi i popni se uz moje stablo i ljuljaj se na mojim granama. Najdi se jabuka i budi sretan. Prevelik sam da se verem i igram, odgovori dječak. Želim svašta kupovati i zabavljati se. Želim imati mnogo novca. Možeš li mi ga dati? Žao mi je, odvrati stablo. Ja novca nemam. Imam samo lišće i jabuke. Uzmi moje jabuke, dječače, i prodaj ih u gradu. Tako ćeš zaraditi novac i biti sretan. Dječak se popne na stablo, nabere jabuke i odnese ih. Stablo je bilo sretno. Ali dječak nakon toga nije dugo dolazio i stablo je bilo tužno. A onda se jednog dana dječak vrati. Stablo zadrti od radosti i progovori. Dođi, dječače, uzvire se na moje stablo, ljuljaj se na mojim granama i budi sretan. Previše sam zaposlen da se verem po granama, reče dječak. Želim kuću da me čuva od hladnoće. Želim se oženiti i imati djecu i zato mi treba kuća. Možeš li mi je dati? Nemam ja kuće, odgovorim u stablu. Moja kuća je šuma, ali možeš odrezati moje grane i sagraditi kuću. Tada ćeš biti sretan. I dječak odreže stablu grane, te ih odnese da bi sagradio sebi kuću. I stablo je bilo sretno. Ali dječak dugo, dugo nije dolazio. Kada se vratio, stablo je od silne radosti jedva progovorilo. Dođi, dječače! Prošaptalo je, dođi i poigraj se. Previše sam star i tužan za igru, odgovori dječak. Želim mlađu koja će me odnijeti daleko odavde. Možeš li mi je dati? Odsjeci moje deblo i sagradi lađu, reče mu stablo. Moći ćeš otploviti daleko i biti sretan. I dječak posjeće deblo, sagradi lađu i otplovi. I stablo je bilo sretno, ali ne istinski sretno. Nakon mnogo vremena, dječak se ponovno vrati. Oprosti mi, dječače, progovori stablo. Više ti nemam šta darovati. Jabuka više nemam. Zubi su mi preslabi za jabuke, odvrati dječak. Grana više nemam, nastavi drvo. Ne možeš se više na njima ljuljati. Prestar sam da se ljuljam na granama, reče dječak. Debla više nemam, opet će stablo. Ne možeš se penjati. Preumoran sam za penjanje, odgovori dječak. Žao mi je, uzdahne stablo. Volio bih da ti mogu nešto dati, ali ničega nemam. Sad sam samo stari panj. Žao mi je. Više mi ne treba mnogo, samo mirno mjesto da sjednem i odmorim se. Vrlo sam umoran. Pa, progovori stablo, protežući se uvis što je više moglo. Znaš, za sjedanje i odmor i stari pan će biti dobar. Dođi, dječače, sjedni. Sjedni i odmori se. Dječak tako i učini. I stablo je bilo sretno. Čiča miča, gotova je priča.